Pozdrav! Danas ćemo se upoznati sa povijesnim i kulturnim znamenitostima primorskih krajeva. U Primorskoj Hrvatskoj ima najviše kulturnih znamenitosti koje su uvrštene na listu svjetske baštine UNESCO. UNESCO je obrazovna, znanstvena i kulturna organizacija Ujedinjenih naroda kojoj je zadatak očuvati svjetsku kulturnu i povijesnu baštinu. Pod tu baštinu spadaju kulturna dobra poput dvoraca, crkvi, utvrda, prirodna dobra, zaštićeni krajolici i nematerijalna baština, odnosno neki običaji, vjerovanja, znanja, vještine i sl. To treba naglasiti da UNESCO nije bitan samo za nas kao zemlju, Republiku Hrvatsku, nego ono što on štiti je bitno za cijeli svijet. Dakle, najvrijedniji dijelovi kulturno-povijesne baštine naše domovine odnose se na Primorsku Hrvatsku. Tu je smješteno svih 5 hrvatskih gradova čiju kulturnu baštinu štiti UNESCO kao dio svjetske baštine. Među njima su najpoznatiji Dubrovnik i Split. Dubrovnik je jedan od najljepših i najočuvanijih utvrđenih gradova na Sredozemlju. Split se ponosi Dioklecijanovom palačom kao jedinstvenim očuvanim carskim obitavalištem iz rimskoga doba. Svjetskoj kulturnoj baštini pripadaju i povijesni grad Trogir na otočiću te 2 osobito vrijedne crkve, Šibenska katedrala Svetog Jakova i Eufrazijeva bazilika, to je starokršćanska crkva u Poreču. Uz primorske gradove svjetskoj kulturnoj baštini pripada i Starogradsko polje na otoku Hvaru, a od kulturno-povijesnih znamenitosti svakako treba izdvojiti spomenike koji potječu iz razdoblja najranijih početaka Hrvatske države, kao što su crkvica Svetog križa u Ninu, koju možete vidjeti u vašem udžbeniku, te crkva Svetog Donata u Zadru i Baščanska ploča iz Baške na Krku. Ona je pisana posebnim hrvatskim starim pismom, glagoljicom, a to su sve poznati starohrvatski spomenici. Ovdje imamo još i grad Korčulu, pustinju Blaca na Braču, kao i još brojne druge spomenike. U gradu Dubrovniku je tijekom povijesti živio velik broj znamenitih ljudi. Jedan od njih je pisac komedija Marin Držić, koji je živio u 16. stoljeću, pjesnik Ivan Gundulić, njega možete pronaći na novčanici od 50 kuna, matematičar Marin Getaldić, također je živio u 16. i 17. stoljeću, i fizičar i matematičar Ruđer Bošković u 18. stoljeću. Tu imamo još i kipara i graditelja Juraja Dalmatinca, koji je živio i gradio tijekom 15. stoljeća u mnogim dalmatinskim gradovima, poput Zadra, Šibenika, Splita, Dubrovnika. Otac hrvatske književnosti, kako ga mnogi smatraju, je Marko Marulić, koji je živio u Splitu tijekom 15. i 16. stoljeća. A jedan od najvećih hrvatskih kipara, Ivan Meštrović, iako je rođen u Slavoniji u Vrpolju, mladost je provodio u Otavicama kraj Drniša, a kasnije živi i stvara svoja umjetnička djela diljem svijeta. Tu još možemo spomenuti i Fausta Vrančića, jednog znamenitog matematičara, fizičara i izumitelja koji je rođen u Šibeniku u 16. stoljeću. Govorio je nekoliko jezika, istraživao povijest Dalmacije, objavio i rječnik, a i druga djela. No svakako je najpoznatiji po knjizi Novi strojevi, u kojoj je prikazao i prvi puta nacrtao padobran, kojim se s visina čovjek može neozlijeđen spustiti na zemlju. Znatno kasnije, tamo tek otkrićem zrakoplova,
padobrani su dobili svoju osnovnu svrhu. Osim navedenih dobara imamo i prirodna dobra, a u primorskom kraju ih je na pretek, pa tako osim parkova prirode koji su ovdje navedeni zelenom bojom, imamo i nacionalne parkove, park Brijuni, Sjeverni Velebit, Paklenica, Kornati, Krka, Mljet. Evo nekoliko fotografija. Te spomenimo i nematerijalnu baštinu poput Sinjske alke, vjerojatno ste čuli za nju. Imamo i klapsko pjevanje, dubrovačke ljetne igre, te pašku čipku. Bilo bi dobro da uz ovo video predavanje otvorite i svoje geografske karte, te svaki od navedenih pojmova pokušate pronaći na karti, odnosno barem gradove. Usput zahvala na prezentaciji kolegici. Pozdrav!